Najmlađa općina u Posavini, Domaljevac Šamac, formirala je svoju kulturnu manifestaciju pod nazivom Domaljevačka tkanica. Nakon 18 godina održavanja postala je centralni događaj tog dijela Posavine. Domaljevačka tkanica održava se 18. put. Ta tradicija nije prekinuta čak ni 2014. godine, kad su ovu općinu pogodile katastrofalne poplave. Tako da je postala središnja proslava ove općine i najmasovnije okupljanje domaljevačke dijaspore. Mi nastojimo prirediti nešto što će ih i u narednom vremenu i kroz dugi niz godina veza da dođu ovdje. Tu imamo i goste, znači druga kulturno-umetnička društava, još 8 kulturno-umetničkih društava koje će se večeras ovdje predstaviti zajedno sa nama. Domaljevačka narodna nošnja koja se svake godine može vidjeti spada među najljepše i najbogatije u Posavini. Sastoji se pocalca na glavi, rubina je skroz, preko rubine je jedna tkana tkanica, ispred pregača, kožu, dukati i vunene čarape. Posebnost i novina na ovogodišnjoj manifestaciji bio je glumački igrokaz najmlađih Domaljevčana, koji su rezultat ljetne škole glume koju svake godine vodi u Domaljevcu posavski glumački brend Armin Omerović.